Županijska komora Pula i Istarska županija upriličili su svečani prijem za finaliste i dobitnike turističkih priznanja na nedavno održanim danima hrvatskog turizma. Fredi Stojnić najbolji je djelatnik u pomorskom prijevozu u porečkom Valamar Collection Isabella Island Resortu. Vrijeme je za našu rubriku Istra Plus. Predsjednica Županijske komore iz Pule Jasna Jaklimajetić istaknula je kako se ovo tradicionalno okupljanje organizira s ciljem odavanja priznanja svim turističkim djelatnicima koji su uložili maksimum truda i znanja u pripremu ove, ali i ranijih turističkih sezona i postigli visoku razinu konkurentnosti i kvalitete turističkog proizvoda te atraktivnost cjelokupne destinacije. Nagrada Čovjek ključ uspjeha išla je Frediju Stojniću, djelatniku godine za pomorski prijevoz. Dobio sam nagradu, znači kao djelatnik u pomorskom prijevozu, što znači da prevozimo naše drage goste iz cijele Europe i iz cijelog svijeta koji dolaze u Poreču, znači iz grada pri dolasku i pri povratku iz grada na otok i sa otoka natrag u grad. Vršimo, Valamar ima tu uslugu za ekskluzivnu, kako oni zovu, V-level uslugu za goste 5 zvjezdica i to je nešto već treću godinu za redom uspostavljeno, funkcionira i svaki dan smo sve bolji. Ekipa je, znači nagrada ima moje ime, ali tu je cijela ekipa svih brodara iz Valamara, sa otoka Poreča. A zamjenik župana koji obnaša dužnost župana Istarske županije Fabricio Radin zahvalio je i čestito nagrađenima na promociji Istarske županije na području turizma, naglasivši kako rast istarskog turizma u budućnosti treba biti usmjeren prema održivom rastu i rastu kvalitete te gostima veće platežne moći, te i u tom pravcu predložio i uvođenje nove nagrade za turistički sektor u kategoriji održivog rasta u turizmu.